A da li ste čuli za Abeceda radio? Ako niste, imate priliku upoznati nas 6.7. ove godine u hotelu Frankopan, gdje je upravo pijem kavu i uživam uz Abeceda radio. 6.7. je proslava 4. godišnjice postojanja našeg radija Abecede. Uz muziku i brojne goste očekuju vas i vrijedne nagrade. Zabava počinje točno u 15 sati na ovom mjestu. Ovdje će biti postavljena velika bina sa koje će vas zabavljati razne grupe i pjevači. Od grupa su sigurno potvrđeni grupa Maximus, Galaxy, Slatki snovi, Dugareški tamburaši, Željko Golik, Milan Mrgan i bit će još nekih iznenađenja. Ako nam vrijeme ne bude išlo na ruku, imamo šatore, imamo suncobrane, a parking nije problem, mjesta ima za sve. U ponudi imamo jela sa roštilja i ražnja, a pića su po promotivnim cijenama za abecedare kao i uvijek. Pola litre točenog piva je 10 kuna, gemišće 7 kuna. Kao što vidite, diskoteka Frankopan je velika i spremna nas je ugostiti sve do zore. Nadam se da ćemo svi zajedno uživati. Nagradnih igara kao i uvijek. To su pikado, šah, čovječe ljuti se, bela, ispijanje piva i još razno raznih iznenađenja. Svaki pobjednik će dobiti svoj trofej. Za vas koji dolazite iz daleka ili ste preumorni za vožnju kući, za vas su ovdje lijepe sobe hotela Frankopan po promotivnim cijenama za sve naše abecedare, 125 kuna sa doručkom. Abeceda radio svake godine organizira i humanitarnu akciju u onom gradu u kojem se održava godišnjica radija. Ove godine je to dječji dom Vladimir Nazor ispred kojeg se upravo nalazimo. To je dom za djecu koja nažalost nemaju svoju obitelj ili su stjecajem okolnosti prisiljeni biti u domu. Ovo su djeca iz doma za koje radimo akciju i skupljamo donacije. A bit će i gosti, naši gosti na proslavi i bit ćemo vam izuzetno zahvalni na svakoj donaciji koju nam možete dati da pomognemo i ljepšamo život ovoj predivnoj dječici. Najpotrebniji je novac za održavanje i tekuće troškove, a dobro dođe sve što možete donirati. Kod odjeće, obuće, kozmetike, tehničkih proizvoda i tako dalje. Vi!